Nova sezona katoličke malonogometne lige započela je 8. veljače okupljanjem momčadi iz Vrhbosanske nadbiskupije i Banjolučke biskupije u prostorijama Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. U Sarajevu. Najprije misno slavlje u kapelci predstavio dr. Šimo Maršić, ravnatelj Centra za pastoral mladih, u koncelebraciji tri svećenika. Potom je u sportskoj dvorani Renovabis započeo turnir. Pobjednik ove malonogometne katoličke lige ide na završnicu u Hrvatsku, još uvijek nije odlučeno tačno gdje. Utakmice traju 20 minuta i poluvrijeme. Ono što je isto važno najaviti da smo ovdje prvenstveno zbog druženja, zbog poznanstava, zbog učenja mnogih stvari koji nam dolaze kroz sport, tako da nadamo se lijepim susretima. Ove godine se na natjecanje prijavilo 6 ekipa. Župa Uznesenja Blažene Djevice Marije Stup Sarajevo, Župa Sveti Ivan Krstitelj iz Jelaha, Župa Sveti Antun Padovanski iz Žepča, Župa Sveti Ante Padovanski iz Čuklića, ekipa Frame Kreševo, te momčad Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II.